dakle, tu se spominjala velika lijeva koalicija, ali sada se spominje i velika koalicija desnih stranaka, kako HDZ-a. Pa evo, ja mislim da sam sve rekao u svom uvodnom govoru, čemu smo svjedočili jučer u sabornici, a to je očito sada vidljivo i postaje, kako se približavaju izbori, sve više i više vidljivije. Znači, imate HDZ koji se nudi hrvatskim građanima i provodi svoje politike, vlast nas jednostavno obvezuje. Mi imamo odgovornost i činimo to zajedno sa našim koalicijskim partnerima i mislim da to građani jasno dobro vide. Što se događa na desnici? Imate sukob koji je bio jučer vidljiv, hrvatskih suverenista i Domovinskog pokreta. Imate sukob Mosta i Domovinskog pokreta. Jednostavno, pokušaj da se opstane isključivo iz sebičnih razloga postojanja političkih nekakvih stranaka, opcija i pojedinaca koji su prije nekoliko mjeseci jasno ovdje izgovorili, mislim da je jedan od njihovih zastupnika jasno rekao, da se pokušavaju boriti da budu najveća stranka u oporbi. Ako izlažeš na izbore da se boriš za oporbu, jasno je da brineš samo isključivo o sebi i vlastitim nekakvim političkim karijerama. Hoće li se oni ujediniti ili ne? Mislim da je to na njihovim čelnicima koji pokušavaju, kažem, opstati na političkoj sceni jer su svjesni da među građanima ne uživaju veliki respekt niti podršku. Što se tiče lijevih stranaka, vidljivo je bilo jučer da je SDP ostao sam, da Možemo ima očito svoju nekakvu agendu koja ih tjera u to da pokušavaju se nametnuti SDP-u kao stranka koja je veća od njih, iako su slabije, ajmo reći, političke infrastrukture. I imate socijaldemokrate, imate stranku koja je nastala na način da je upravo Peđa Grbin sa jednom manjinom, što je nezabilježeno u demokracijama, sa 14 zastupnika izbacio, ne znam, 18 zastupnika. To su ljudi koji jednostavno ne priznaju demokratske dosege ili procese i pokušavaju, kažem, opstati u ovoj politici, isključivo u Saboru, na način da evo, rade ovo što rade, od toga građani velike koristi nema. Što će biti sa ovim manjim strankama, ne znam, kojima imate osobe koje su ujedno i predsjednik, jedini član i imaju nekakvu stranku, kao što je stranka Glas, kao što je stranka Dalije Orešković, vidim da novinari navode stalno krivo naziv te stranke, ta stranka je promijenila naziv, ona se zove stranka Dalija Orešković i ljudi sa imenom i prezimenom. To više nije stranka sa imenom i prezimenom, to je četvrta stranka te gospođe. Imate Radničku frontu, također jednu osobu, imate, kaže, puno tih malih stranaka koje nastaju kao nekakav nus proizvod naše demokracije i koje se s vremena na vremena na vrijeme pojavljuju i nestaju. Hoće li oni to napraviti? Mislim da su na skupu pokušali pokazati da to žele, međutim, u sabornici jučer su pokazali da je njihovo ego očito jači od toga što bi oni kao trebali učiniti. Tako da smo jasno pokazali da Hrvatska nema alternativu, ono što sam rekao, na ljevici, koja bi mogla uspješno, odgovorno i bez nekakvih većih problema voditi ovu državu. I mislim da će to građani prepoznati. A što je s vama? Da li...